Cijeni gledatelji radio televizije Herceg Bosne, lijep pozdrav i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Potret prvaka. U prošloj emisiji mogli ste gledati razgovor, intervju sa Oko Sokolovim, Mateo Beusanom, koji je 21 godinom bio tu kao komentator na Hrvatskoj radio televiziji, a i večerašnji gost je također analitičar u emisiji Stadion na Hrvatskoj radio televiziji, to je nogometni trener Marko Lozo. Ono po čemu je jedinstvo da je najmlađi trener koji je obnašao dužnost Hrvatskoj nogometnoj ligi. Evo, gospodine Lozo, zahvaljujem što ste iskoristili priliku dolaska u Mostar i da budete gost emisije Potret prvaka. Hvala ti, Albert. Evo, ovim putem ti još jednom zahvaljujem što si me pozvao u emisiju, što sam došao tu u Mostar. Iznimno mi je drago da sam tu i da se udjelim u ovoj tvojoj zanimljivoj emisiji. Ono što treba istaknuti, kako si rodom iz Prološca, je li, kod Imotskog, koliko se često ovako pojavljuješ u svom rodnom kraju? Rijetko se pojavljujem, ali kad dođem uvijek sam sretan i zadovoljan, tu mi žive roditelji, moja obitelj je tu i kad god mogu dođem u svoj rodni kraj. Da, ja sam upoznao ekipu iz Prološca, tako smo se i mi upoznali, jeli, to je također jedna sportska nogometna ekipa, oni igraju malo nogometne turnire, a znamo da ste ostavio traga na velikom nogometu. Jel? To je prijatelji rodbina koji vole nogomet, zaljubljenici, nogomet, naši roditelji su zaljubljeni u nogomet, uvijek su gledali, nogomet prate i tako su ovoga usadili to i nama i mi smo svi u nogometu, u sportu pravimo to. Da. U zadnje vrijeme, jel, u posljednje vrijeme gledamo te kao analitičara u emisiji Stadion. Evo, kako je došlo do suradnje između tebe i Hrvatske radio televizije? Suradnje je došlo ovoga preko novinara HRT-a gdje sam ja za vrijeme svjetskog prvenstva u Rusiji analizirao utakmice hrvatske reprezentacije i samu pripremu utakmice za hrvatsku reprezentaciju za Večernji list. To se dopalo pojedincima koji tamo rade na HRT-u. Dobio sam poziv da radim za njih tu emisiju Stadion i ostale emisije koje jesu. Prihvatili smo i nakon prve godine suradnje i dalje smo nastavili. Danas će to i dalje ići u svom ovoga toku i tijeku kako i do sada. Ja, teško će biti ovako na sjetu Joška Jeličića, on je ostavio traga u toj emisiji na Hrvatskoj radio televiziji, ali evo, možemo reći da dobro radiš svoj posao zajedno sa Igorom Cvitanovićem. Joško je bio specifičan, on je bio dosta zanimljiv gledateljima zbog svog vokabulara, zbog svoje ovoga, ja bih rekao, bez kočenice. Ja sam nakon malo drugačiji tipa, više se bavim stručnom analizom, više sam posvećen detaljima same igre. Isto Igor je ovoga na svoj način specifičan, ali zanimljivi smo svi, ja bih rekao. Da. Ono što treba istaknuti je da moraš pratiti sve utakmice Hrvatske nogometne lige, a vjerovati utakmice s međunarodne nogometne scene koje također komentiraš. Kako to sve stigneš? Moraš pratiti, to ti je posao, stižem to zato što to volim, s guštom gledam sve utakmice, kako HNL-a, tako i europske utakmice i time dodatno ja napredujem kao trener u taktičkom smislu, tako da mi je to ovoga najmanji problem pogledati više puta po određene utakmice. Pratim emisije, znači dobro je, izanalizira ono što vidi Britak, jednostavan, kaže ono što najbolje zna u toj situaciji, mislim da bi mogao biti dobar kao analitičar, a sad hoće li se on odlučiti za to, hoće li biti trener, analitičar, mislim da će se morati opredijeliti na kraju. Sada pratimo kao analitičara Hrvatskoj emisiji Stadion. Pođemo mi od tvoje nogometne karijere. Mnogi ne znaju da si igrao veliki nogomet, nažalost zbog ozljede morao se ranije napustiti nogometne travnjake. Kako je to sve krenulo? Naravno, sve krenulo od Prološca, odnosno Imotskog. Rekao si, nažalost, možda iz sreća da sam ranije ovoga prestao, možda bi još igrao po amaterske ligama, što nije dobro. Počeo sam vrlo mlad, u mladosti iz Prološca, svom rodnom ovoga mjestu. Imao sam talent, dobro sam igrao, što kaže, dobar si. Talent je postojao, volio sam taj nogomet, te treninge, uživao sam u tome i bio sam stvarno dobar. Nakon Prološca dobio sam poziv od Hajduka u mlađim selekcijama, otišao dolje završio srednju školu, došao do juniorskog staža, nakon čega se ovoga vraćam u Imotski seniorski nogomet, debitiram za Imotski, dosta dobre sezone, nakon čega odlazim u prvoligaški nogomet u Šibenik, gdje sam bio pola godine, godinu dana, nisam siguran. Nakon toga posvećam se edukaciji, gdje sam vidio da, kad sam osjetio taj prvoligaški nogomet, da nije to razina koja bi mene zadovoljila, odnosno da nisam taj koji bi mogao živjeti od tog dijela i upisujem fakultet, kineziološki fakultet u Zagrebu, gore usporedno sa tim i ovoga, igram nogomet u Rudešu i tako počinje moj život u Zagrebu. Pa što se tiče njega kao studenta iz početka, ono, bio je nekako svojstven na neki način, takav je na mene dojam barem ostavio, ono, držao se svog, nije se puno uključivao u te naše grupe, i bio je nekako
nadare, ne znam kako je objasnio, znači te svoje obaveze prema fakultetu je baš rješavao sa velikom sposobnošću i dobro se snalazio, znači nije padao ispite, bio je vrhunski student. Idemo se mi vratiti malo nakon Imotskog, odlaziš u Split, u Hajduk, treba istaknuti kako se, već rekao da si imao talenta, da su tu neka renomirana imena koja se kasnije jel, dokazala nogometnim trenjacima i da si bio i član mlađih selekcija hrvatske reprezentacije. To je generacija 88, znači Nikola Kalenić, Dinama Lovren, Badelj, Havojić, koji su kasnije napravili bolje karijere nego što sam ja, Marin Ljubić koji danas igra u Slovačkoj, Ivan Strinić, stariji su bili Drago Gabrić, Budimir koji je sad u Lokomotivi iz Dinama. To su sve ovoga generacije od 2-3 godine, dobri igrači. Moj put u Hajduku bio dobar, ja sam dobro i startao dolje i tako, međutim nisam se, teško je se probiti do prve momčadi, nisam, pokušao sa okolnim putem, nisam i tu sam gdje sam sad. Rekao sam da si igrao u Hrvatskoj nogometnoj ligi, pričali smo prije ove emisije, govorio si da si imao neke ponude u to vrijeme dok si bio mladi, čak iz Francuske, međutim roditelji su trebali se preseliti zajedno s tobom, jel što je do njima svakako bilo te, ko zna kako bi te tada put odnio? To je bio prije 20 godina kad smo sudjelovali u turnirima u Francuskoj, to je još da sam igrao u Prožcu, dolazili su ponude Saint-Étienne bili. Ono što Dinamo danas radi i naši klubovi da dovode mlađe, znači to je bilo prije 20 godina kad je Saint-Étienne došao po mene i po roditelju, međutim tada to je ovoga, nije bilo ni primisli roditeljima da se Serenidi su znali da to postoji, a vidimo mi danas ovoga, živimo u tom vremenu da danas u Hrvatskoj se to ovoga, radi na taj način. Igrao se znači, u Šibeniku, Rudešu, Hrvatska nogometna liga, je li bilo neki pogodaka, dobrih utakmica? Ja sam trag ostavio više u drugoj HNL za Rudeš igrajući Zimonski. Bilo je dobrih utakmica, bilo je dobrih zgoditaka, ali ono što najviše pamtim i nosim iz tog razdoblja su znači, prijateljstva koja sam stekao, ljude koje sam upoznao, cjeloživotna poznanstva i to nikad neću žaliti što nisam, ajmo reći, uspio na toj vrhunskom nivou, ali ljude koje sam upoznao i koji mi danas pomažu ta poznanstva je ovoga nešto što se ne može zaboraviti. Treba spomenuti da se završio malo i u Austriji. Čak se trebao igrati u prvoj, najelitnijem natjecanju Austrijske lige. Znači, nakon određenog razdoblja u Rudešu, dobio sam ponudu malo u Austriju gdje sam otišao. To je bilo dobro iskustvo da vidiš kako funkcionira nogomet i sport van Hrvatske. I tu sam sazrio, ja bih rekao, tu sam se pronašao. I danas kad iz ove trenerske perspektive gledam taj dio, uvijek volim reći igračima koji se kod nas gube, možda je bolje da promijeniš sredinu i okruženje, okolinu, gdje ćeš bolje napredovati. Jednostavno imaš, kad gledam iz te perspektive, imaš igrača koji su u jednoj sredini zasite, toliko se zasite da gube samopouzdanje i trebaju promijeniti okolinu da jednostavno njihov talent i njihova igra izbaci na vrhunac. Meni se to desilo u Austriji, igrao sam dobro polusezonu jednu odradio 12 zgoditaka u polusezoni i treba doći u najviše snage austrijskog nogometa, nije se desilo to, splet okolnosti, sam se opet vratio u Rudeš, Zagreb, igrao drugu HNL. Da. I nekako se dogodila ta ozljeda i završetak karijere. Pa možda u tim trenucima, ovako sad kad se prisjećam tih trenutaka, ozlijedio sam se u trenucima kad sam možda bio najspremniji, najzreliji za nogomet. Jer dok sam bio mlađi, imao sam talent, ali sam imao dosta devijatnih ponašanja, mušica. Tako da u tom razdoblju kad sam se vratio za Austriju Rudeš, igra najzreliji nogomet. Početak, start bio dobar, zgodici, sve, bili smo čak i u vrhu tablice i onda mi se desi ozljeda zbog koje sam se i ostavio, znači ozljeda križnih ligamenata, ozljeda koji su nakon operacije dobio bakteriju i to je bio trenutak kada sam se odlučio da više ne mogu igrati, odnosno da ne mogu živjeti od nogometa. Govorio si da si igrao na različitim pozicijama što se tiče dok se nastupao na nogometnim trenjacima, da si bio, možemo reći, rođen za sve pozicije, ali sada sa trenerske strane rekao da si najviše možda vremena provodio kao napadač ili krili napadač, a možda to nije bila tvoja pozicija. Ja opet se vraćam, znači sad kao trener uvijek se prespitujem kad sam ja igrao nogomet, ti trenuci, šta je bilo dobro, šta nije bilo loše, sad iz očiju trenera gledam sebe. Bio sam igrač koji je možda
stavljajući me na krilo, nisam bio, bio sam igrač koji je ograničen linijom, ne može funkcionirati. Znači nisam imao ja, ne, ali sam imao igru, tehnički sam bio ok, bio sam brz. I ono što, što sad kužim da sam imao, to je da sam imao predviđanje. Znači ja sam rješavao situacije dosta brzo dodavanja, znao sam anticipirati situacije i možda sam tim trenucima treba igrati bez nog igrača, to, ali sad je to ovoga, iza nas. Čak možda i previše priča o mojoj nogometnoj karijeri koja nije nešto spektakularno, ali dobro, ja kažem, puno mi znači taj dio nogometni koji sam igrao sada kao treneru, jer stalno kad se susrećem sa mladim igračima, nisam davno igrao nogomet, onda ovoga, vidim tu sliku sebe u tom, tom igraču, onda puno mi to pomogne da i njemu pomognem da ovoga, postignem od njega traženi maksimum. Nisam znao njega kao igrača jer imao neke povrede tokom svoje karijere, ali znam da je igrao za mlađe selekcije Hajduka, mislim 4-5 godina i onda u Rudešu jedno vrijeme i tako dalje. Uglavnom sve sam čuo pozitivno, imao je te neke reprezentativne akcije u Hrvatskoj sa dobrom generacijom gdje je bio onaj među glavnim i boljim igračima, tako da mislim da je igračka karijera isto bila dobra. Evo nas ovdje na klupi, domaćoj klupi stadiona Hrvatskog športskog kluba Zrinski. Završili smo s karijerom, nažalost nije dugo trajala, bilo je problema s ozljedom. Znači, netom nakon što se oporavio od ozljede, nisi mogao više nastupati na Travnjacima, priključio se tu kao trener, odnosno prvo kao pomoćni trener. Na poziv ljudi iz Rudeša, odnosno tada glavnog trenera Željka Sopića, koji je bio trener Dinama, dolazim u Rudeš jer Željko mi je bio i trener i onda dok je bio trener ja kao igrač sam vodio određeni dio iz zagrijavanja i kondicijskih treninga i tako, pošto sam sa kineziološkog fakulteta pa taj dio znam. On me pozvao kod sebe u stožer da radim s njim i tih pola godine prvih mog trenerskog poziva i rada sa Željkom sam uvidio da je to dio koji me zanima, da je dio koji mogu dosta pomoći, dio kojim dosta mogu napredovati i raditi. I onda se to mi se dopalo i to je jedan početak. Ja bih rekao, ozljeda ti donese nešto loše, ali u tom trenutku meni je donijela dobro, jer mi je ta ozljeda me usmjerila u ono što sam sad, ono gdje se sada vidim i ono što me sad čini sretnim, a to je da sam nogometni trener. Treba istaknuti tvoju avanturu, odnosno avanturu, jer ti si uvijek vezan za Hajduk. Došao si najprije u Hajduk da treniraš u B momčad, odnosno mlađe igrače. I uspio sam saznati da na početku kada si ti došao, tu je bilo 30 igrača. Nakon selekcije koju si ti obavio, ostalo je 12 igrača, ali 12 igrača koji su kasnije pokazali da se na njih moglo računati. Moj dolazak u Hajduk je vezan uz predsjednika Kosa, kojeg ja do dolaska u Hajduk nisam poznao, kad je stupio na funkciju, ja sam radio neke ovoga prezentacije o tom nogometu što se njemu dopalo i tako smo se spojili i on me zvao da budem pomoćni trener prve momčadi. U tom trenutku glavni trener je bio Marijan Pušnik iz Slovenije. I ja sam postao pomoćni trener uz Žigu Slovenca koji je također bio pomoćni trener Marijanu i neki 3 tjedna smo skupa radili, gdje nakon 3-4 tjedna sam Marijan me ovoga, s obzirom na ono što je vidio da radim na terenu, sam Marijan me preporučio predsjedniku da budem trener B momčadi, s obzirom da se u tom trenutku kretale pripreme B momčadi, bila je ona bez trenera, nije B momčad imala trenera. Mislim da je Mario Sibov bio smijenjen ili je otišao negdje, ne znam. Uglavnom, B momčad je bilo bez trenera i dolazili su razni treneri na razgovor. I ovoga, Marijan je bio u toj komisiji na razgovor sa tim trenerima i on je rekao predsjedniku da ne treba tražiti trenera, da mi imamo trenera B momčadi u stožeru njegovom. I onda su oni meni preporučili to. Ja sam nakon kratkog razmišljanja to i prihvatio, gdje je osnovna ideja bila da imamo konekciju B i prve momčadi, pošto ovoga su to dvije zajedničke momčadi, možemo mlade igrače spuštati, dizati. Ja sam bio ipak u sustavu koji zna kojim stilom ideom Marijan igra, što traži, tako smo htjeli da igra i B momčad. I to je bila dobra ideja i nakon ispalo dobro. Da. Kasnije se ukazuje šansa za prvog trenera, treba staknuti kako ste bili i prvi trener Hajduka. Pa dobro, ali ja bi se vratio na UB momčad. Znači, ja u trenutku kada sam ja došao, mi smo kasnili s pripremama 10 dana. Moj prvi trening je bio 35 igrača, 38 mislim, imam i danas taj trening, gdje sam morao u roku 7 dana napraviti rez. I od tih 38, niko nije mogao očekivati da će ostati samo 12. 12, ja mislim 12, 14. I nakon što je ostalo 12, ulazim u zadnja 2-3 tjedna priprema, treba na igrača, gdje sam ja onda pogledao neke utakmice juniora.
Imao sam sreću da je tada trener juniora bio Marijan Budimir, s kojim sam sada kasnije isprijateljio i bio mi je pomoćnik kasnije u B momčadi se. Da mi je bio čovjek od povjerenja, čovjek iskren koji je ovoga, bez fige u džepu rekao ko su šta su. Na temelju onoga što sam ja pogledao, mi smo odmah iz tih juniora anonimca, takozvane anonimuse, priključili B momčadima, s nama su trenirali, igrali i danas jedan od njih je napravio se najveći transfer u Hajdukovoj povijesti, to je Bradarić koji je otišao u Lille. On je iz te generacije došao u B momčad. I onda smo napravili rezultat, isprofilirali mlade igrače, bili prvi, ušli u drugu ligu, igrali, bez obzira što smo napravili rezultat, igrali smo atraktivan, dobar, moderan nogomet. Igrači su, ja bih rekao ne prvi put, ali su u tom trenutku znali svak svoju ulogu, diga se nivo kvalitete i ovoga, išlo je to sve svojim smjerom i bilo je dobro. Moram te upitati, neki dan kad sam gledao utakmicu u Splitu, Hrvatska-Mađarska, sreo sam nekadašnjeg igrača Zrinskog, Armando Marenci, ne znam koliko ga poznajete, i on je trener bio također tu po Dalmaciji, i govori da su ogromni pritisci u to Hajdukovoj omladinskoj školi, prije svega i menadžera i roditelja, je li to istina? Pa možda Armando poznam, on je bio MC generacija trenera prije mene što sam došao Hajduk, susretali smo se potreće ligaškim trenerima, tada on je vodio Zmaje, to. Pa ja bih rekao da su možda bili pritisci, mi kad smo došli na čelo sa predsjednikom, ko sam im te pritiske, ja kao trener nisam imao, jer sam imao zaštitu gore od predsjednika i imao sam samostalnost odlučivanja i to je vrlo bitan faktor da napraviš uspjeh. Znači moraš imati samostalnost kao trener i moraš odgovarati samo čovjeku koji je iznad tebe, a to je predsjednik. A taj predsjednik ovisi o rezultate onome što radiš. Znači, treba biti uzajamno povjerenje i da nije bilo to povjerenje, mi ne bi ni napravili ništa. Ja osobno nisam imao velikih pritisaka, bio sam svoj, radio sam svoj i ja mislim da je to ključ uspjeha. I sad, da idemo u budućnost, to je pokazao i Neno Bjelica ove godine u Dinamu, kada imaš samostalnost i kada znaš taj dio posla da uspjeh je zajamčen. Evo, malo prije sam postavio pitanje, gospodin Pušnik, znači, napušta Hajduk, dobija otkaz i vi se pojavljate u ulozi glavnog trenera. I to je kratko trajalo, jel? Ja sam u ulozi glavnog trenera pristupio, samo bila ta utakmica protiv Stambul UPO Koprivnici, gdje se i naprijed znalo da iza te utakmice dolazi novi trener, to je bio Joan Carrillo. To mi je rečeno, bez obzira na rezultat koji smo napravili, reklo mi bez pritiska ideš gore. Tada je bilo stvarno teško razdoblje u Sočionici gdje smo ispali od Splita u kupu, Split koji je bio poslije na ljestvici, stvarno ono, nisu bilo neko dobro situacija, mi smo od njih ispali u kupu i nije bila dobra situacija u Sočionici, bilo je stvarno bilo teško, ali imao sam igrača u Sočionici, pozitivce, dobre, iskusne, od Kalinića, Futača, Savasa, Saida, Hamze, stvarno tada je bio Nižić koji je stvarno bio lider, kapetan, svi dobri dečki, pozitivci, izvukli smo. Nažalost nismo utakmicu pobjedili, promašili smo 11-terac, Futač je promašio 11-terac, ali to je jedan puk koji sudbina je takva, nebitno je i da sam dobio utakmicu, ne bi ostao trener, došao bi Joan, a to nije ni bio trenutak da ja preuzmem to jer još nisam bio spreman za taj dio. Ja, mladi ste, ima još tu posla i puta prema vama. Kada dolazi do toga da preuzmate momčad Rudeša i postajete najmlađi trener u povijesti Hrvatske nogometne lige? Ja sam prije Rudeša ušao u povijest kao najmlađi trener Hajduka u povijesti. To je ovoga, to ne baš, kad bi je to rečeno, nisam o tebe će razmišljati. Ali godi. Ali kasnije kad zaspiješ, ono, znaš šta si prolazio kao dijete, navijač Hajduka, voliš taj klub, simpatiziraš i onda odjednom si ti povijest tog kluba, nemaš vjerati. To nakon par godina što se otišao iz Hajduka, tek ti postaje jasno, tada u tom trenutku mi je to bilo nebitno. I onda postajem najmlađi trener povijesti HNL-a, preuzimajući Rudeš, avantura koja je došla, mnogi su mi govorili da ne uzimam to, ali to je samo moj izazov, jel? Ne, izazov, to je moj klub, to je moj kvart, ja u tom kvartu živim, to su ljudi s kojima sam ja provodio najljepše dane svog života, to su ti moji studentski dani, da vam sad pričam koja je to atmosfera u tom klubu bila kad smo igrali treću HNL, drugu HNL, to je jednostavno svako treba proživjeti, ugoda, to je ono odrastanje u zdravoj atmosferi. I tako da sam taj klub morao uzeti, bez obzira koje su problemi bili unutar kluba, da su ostali tada bez glavnog sponzora ovih Španjolaca, bez igrača, naknadno se sve dogodilo i bez obzira na rezultat, da mi nismo rezultatski dobro to napravili,
mi smo napredovali. Naša igra je imala glavu i rep, svi oni koji su to pratili to mogu i potvrditi. Svi igrači su bili oduševljeni, svi igrači su radili maksimalno. Nije nas pratio rezultat jer nismo imali prošenu kvalitetu da bi taj rezultat implementirao na terenu, ali ja sam bez obzira na taj rezultatski dio zadovoljan. Jeste li imali angažmana nakon Rudeša? Nakon Rudeša nisam imao angažman, imaš ponuda, ali jednostavno si zadaš neki cilj, nećeš da spuštaš letvicu nisko. Odbio sam određene klubove unutar naše druge lige. Da. Ima razgovor s određenim prvoligašima što se nije izrealiziralo. Imam neke konekcije prema van što se nadam da će se izrealizirati i da će moja karijera ići u tom smjeru. Ali treba reći kako remirujete, imate individualne treninge sa nogometašem, imate svoju ekipu s kojoj radite, pripremate kondicijski. Remiruje uvijek moraš da bi napredovao, moraš biti u tom dijelu u kojem radiš, kako kondicijskom, tako nogometnom. Isto tako ova analitika koju radim na HRT-u je vrlo dobra za mene, za moj razvoj, omogućuje ti da se dalje razvijaš, usavršavaš i to je dio, dok nisam u nekom klubu angažiran, dio svakako koji ću koristiti dalje u svom razvoju. Kao trener, oni svi koji poznaju Lozu, nije to veliko iznenađenje. On je kao najmlađi trener dobio priliku i ja mogu reći da je iskoristio bez obzira na taj neki negativan niz u Rudešu, ali Lozo je osoba koja se usudi, koja ima samopouzdanje, koja može stati za onog što misli. Mislim da ga igrači vole, takav dojam ostavlja i da je on tu je pošten, što je najvažnije kad je u pitanju profesionalni nogomet, tako da mislim da Lozo kao trener može se reći, ima sposobnosti kao i studenta, a možda još i više, ovisi sve samo o njemu. Moram te pitati, razgovarali smo i prije ove emisije, usporedba ovih starijih trenera i novih trenera. Ovi stariji treneri malo vas omlažavaju, kaže lako njima biti trener kad sve nađu na računalu, sve ima na internetu, ali evo vi ćete to sada razuvjeriti svojim riječima. Ja sam alergičan kad dobijem ono uvriježno mišljenje laptop trener je. To je za mene ono poniženje da mi ne znam šta kaže. Ne mogu vjerovati da se na taj način komunicira. Simon Rožman dolaskom u Rijeku je dobro jedno intervju za Sportske novosti u Hrvatskoj opisao što je pod tim sinonimom laptop trener se zapravo misli. Znači laptop, kad neko kaže laptop je samo pomoćno sredstvo koje ti omogućuje da lakše prezentiraš problematiku koju radiš igračima i sebi i lakše programiraš i stvaraš napredak u svojoj igri. Znači to je samo jedno pomoćno sredstvo koje ti puno olakšava posao i to je nešto što je dobro, što se treba tim baviti, treba koristiti i ne trebaju se ovi mlađi treneri bojati izraza laptop trener, neka oni pričaju. Onaj ko zna što je zapravo laptop i kuko ti pomaže, jednostavno možeš ga koristiti, ne trebaš se opterećivati tim, kao ja što se opterećivao nekada. Mislim, laptop trener, ja ne mogu reći da je to je neki naziv univerzalni, međutim, bez laptopa, odnosno bez tehnologije, vi danas više jednostavno ne možete. Vi morate biti u korak s tim svim nekim analizama, upravo ono što on sad radi, da bi vi podigli na najveći mogući nivo da analizirate protivnika kako bi iskoristili njegove mane, odnosno svoje mane koje imate da popravite. Mislim da taj pojam laptop trenera malo grub, ali mislim da je to nešto što će još u narednom periodu pokazati još malo više nekako, kako bi se izrazio, više prednosti u odnosu na ove starije trenere koji su imali na raspolaganju samo treninge, one ruske snage i tako te, one stare treninge 100x100 i ono što se prije davalo i niste mogli kontrolirati igrača koji je danas ne samo tehničar nego i atletičar. Tako. Puno ulažete u sebe, znamo da završili ste fakultet, sad pripremate doktorat je kraju i čak mislite raditi neke knjige koje su vama nedostale kad ste vi počeli kao trener da pomognete budućoj generaciji trenera, iako ste vi mladi trener. Nakon završetka kinesiološkog fakulteta, znači magistrirao u Zagrebu na sveučilištu, doktorat sam upisao iz razloga što me zanimao taj dio znanstvenog istraživanja u sferi nogometa. Znači, nakon što sam postao nogometni trener, istraživajući dosta literature kako da se usavršuje, vidio sam da dosta smo prazni u tom području i onda u razgovoru sa starijim trenerima, prije svega Ilijom Lučarevića i Stanko Poklepovića,
pitajući ih zašto. S njima kad pričaš, stvarno su enciklopedije, ljudi koji znaju sve, sve ono što oni su tada pričali, to je danas moderni nogomet. Ja to iznimno cijenim i Ivića i Poklepovića i Ilije Lončarevića, ali pitajući ih zašto nisu nikad to napisali, je rečeno da ko će to cijeniti, nebitno. Ali ja idem u tom smjeru da ovaj moj doktorat će ići, da ćemo napraviti prave radove koji će danas sutra pomoći mojim kolegama. Da, moj cilj je da on kad uzme taj rad, tu knjigu, da jednostavno zna kad uzme momčad što radi prvi dan, drugi, treći, svaki ostali dan, kako se slaže periodizacija, što je to nogometni trening. Ne da on to kopira i radi tako, nego jednostavno da mu taj dio otvori oči i da on lakše sebe usavršava kroz taj trenažni sadržaj, kroz utakmice i kroz sve ostalo. Dobro, knjigu, ako ima ideju, dobro je prinijeti to na papir, dosta i budućim generacijama, možda baš bude ta knjiga neki bestseller. Kao nogometaši svi imamo sve uzore, evo kao treneri imate li neke uzore čiji rad najviše pratite, ko vas svako zadivljuje trenerskom taktikom? Prije svega, to sam više puta u intervjuima svojim rekao, to je ovoga Guardiola, to su Cholo Simeone, Klopp u ovom trenutku, to su treneri koji svi imaju što su uzori, ali ono čemu se ja razlikujem, zašto ja njih cijenim, ne Guardiola iz razloga što je Guardiola tika taka, to je meni nebitno. Ne Simeona iz razloga što on trenira Atletico Madrida, to je meni nebitno. Meni je bitno da, zašto njih dva najviše, jer kako uspijevaju od najvećih igrača, kao što oni imaju, dobit da se u svim klubovima, govorim za Guardiolu i jednom klubu kao što je Cholo, da se ti igrači, te veličine prilagođavaju njima, njihovim idejama, njihovim sustavima i da su oni zapravo uvijek uloga iznad njih, iznad igrača, a klub je iznad sviju. I to oni u najvećim klubovima sa najvećim zvijezdama uspijevaju i za mene su zato oni najuspješniji trener i najbolji trener. A što se tiče same igre, sami mehanizam unutar igre, ideje igre su također na vrhuncu, ali to je dio koji svaki trener može postići. Ali ovaj psihološki dio i ovo da ti igraču, pogotovo takoj veličini kao što je, ne znam, Silva, što je Griezmann, što je Costa u Atletiku, da on dugi niz godina tebe slijedi, tvoju filozofiju igre koja možda njemu ne odgovara, ali te on slijedi unutra, to je za mene biti najbolji trener na svijetu. Što nedostaje City da dođe naslova prvaka s Guardiolom na čelu, odnosno Simeonu sa Atletico Madridom, iako igrali su finale prije svega Atletico Madrid. Hvaleći Guardiolu i City i njihovu igru, to me i kolega Samovojska pitao zašto onda ne osvajaju Ligu prvaka. I u intervju za Index novinar me pita zašto to. Postoji neka psihološka vjerojatno barijera, neki dio, ja bih rekao prošle godine, tu su detalje. Ja sam razmišljajući o tome zašto ne, uvijek se rekao da je jedina Guardiolina greška što nije kupio Van Dijk. Zašto Van Dijk? Jer obzirom na igru koju igra, Van Dijk je najjači stoper, najbolji stoper na svijetu u igri 1-1. A Ligu prvaka prošle godine City izgubio upravo zbog loše igre 1-1 stopera protiv Tottenhama kad je Son i Kane razvalili Laporte. Znači, da je kupio Van Dijka, ne kažem da bi, ali sigurno bi bio bliže osvajanju tog dijela, jer City igra tako visoko da ostavlja te stopere 1-1 i prošle godine izgubio, zbog toga je izgubio polufinale Lige prvaka, da je ušao u finale, ja sam uvjeren da bi ovoga dobilo Liverpool. Da. Imam dosta mladih trenera na evropskoj nogometnoj sceni, sve se više pojavljuje, evo što i vama sigurno ovaj godi, znači dolazi ta serija mladih trenera. Ma nije to, i kad pričaš mladi, stari igrači, mladi, stari treneri, ma nebitno. Bitno ti je ko je unutra, ko prati, ko radi, ko razvija, na posljedku ko ima i rezultat. Mada u velikim klubovima ili klubovima koji razvijaju igrače, taj rezultat nije presudan faktor. Ako neko zna što ti radiš, koja je ideja tvog rada i koliko, da će to dugoročno donijeti uspjeh, onda je rezultat, kratkoročni rezultat što se kod nas gleda, nije imperativ u nekim određenim europskim zemljama. Mladi ili stari trener svaki je uspješan onoliko koliko je involviran u rad i koliko je unutra. Hrvatski treneri, neka ljestvica. Broj 1 Nenad Bjelica u ovom trenutku, to sam ti već rekao iz razloga samostalnosti, biranja igrača, kadroviranja, dovođenja, načina, slijedanja njegovih ideja, za ovom trenutku broj 1. Broj 2 Igor Bišćan u Rijeci, čovjek koji je pokazao liderske sposobnosti, upravljačke sposobnosti, u ovom trenutku se još razvija u taktičkom smislu. Da, sada izbornik mlade reprezentacije. Tako, ali ima potencijal da bude odličan trener. I broj 3
sam u jednom intervju za Hrvatski novine rekao Samir Toplak. Pa su neki kao zašto Samir, iz razloga što 10 godina stoji, 9, ne znam koliko sezona, stoji već u jednoj sredini, stalno se bori za opstanak, nema napretka, bori se on i predsjednik Ljaljak i svake godine ovoga uspijevaju ostati u toj prvoj HNL i zbog toga, ovoga, jer znam koliko je teško opstati u takvim momčadima, zbog toga Samir to pravi broj 3. Da. Inače, koliko ima mladih trenera na hrvatskoj nogometnoj sceni, koliko se razvijaju, koliko ulažu u sebe? Ima u ovom trenutku, ja sam sad zadnja generacija UEFA Pro licence na Hrvatskoj akademiji, nogometnoj akademiji i s te generacije dosta mladih trenera sad je izašlo koji vode drugu ligu i sad imamo Preleca u Istri koji je najmlađi sad trenutam iz trener Rožmana. Znači izlaze mladi treneri, izlaze, educiraju se, razmišljaju, informacije se dilaju između nas i tako da ovoga, ja mislim u budućnosti i dosta naših trenera u vani, u Emiratima, što, koji su anonimusi, ali rade dobar posao na istoku, ali budućnost hrvatskih trenera je tu, znači ona je ispred nas i hrvatski trener će biti na tržištu. Koliko pratite BH trenersku scenu, Zrinski, evo, Hari Vukas je trener, koliko njega poznajete, njegov rad? Harija poznajem još iz Hajduka dok je radio dolje sa Tudorom, njega dok je u Galatasaraju bio s Tudorom i ostalo, znači sve najbolje o Hariju što sam čuo i što znam, što sam pratio, pogotovo ove europske utakmice Zrinskog, to je izgledalo dosta dobro. Manje pratim ligaške oglede, nekad tu i tamo kad imam na sport klubu prijedaz pa pogledam, ali ovoga nisam toliko s obzirom na obaveze da pratim HNL i europski novog. Spomenuli ste neke trenere, gdje je tu izbornik Zlatko Dalić, na koje je ovo mjesto? Evo, dobro da si me pomenuo, ja stvarno imam najbolje mišljenje. Prošli tjedan, ja mislim, Joe Šimunić u Sportskima je rekao da sam Boga poslao hrvatski nogomet. Zlatko Dalić je najbolje rješenje što se desilo za selektora, za izbornika, čovjek koji zna svoj posao, čovjek koji je uspio, je uspjet najteže u Emiratima, znamo šta je tamo znači trener, koliko brzo se dobije otkaz, on je tamo uspio, znači da se radi vrhunskom treneru, vrhunskom stručnjaku koji, jedan njegov glavni kvalitet je ta socijalna inteligencija. Uspijeva dobiti od igrača ono što želi, je idealan u ovom trenutku za hrvatskog izbornika. Hoće li se Hrvatska plasirati na evropsko prvenstvo, utakmice protiv Slovačke, na Rujevice se igrati, dovoljan je bod? Nije mi drago da ta utakmica odlučuje, nisam sretan, volio bi da se to ovoga ranije riješilo, ali poznavajući nas uvijek je najpotrebnije, mi smo najbolji. Ali oprezan sam s obzirom na utakmicu protiv Finske. Na Rujevici tada sam bio prisutan i znam šta je to kad uđe nervoza u svačionicu, ali nadam se kao svi mi da će Hrvatska tu utakmicu znati ovoga pobijediti i kvalificirati se na Euro. Vezani se za Hajduk, za Split. U Splitu odigrana utakmica Hrvatska, Mađarska, vratila se hrvatska reprezentacija nakon 4,5 godine u Split. Lijepo je to sve bilo vidjeti i rezultat naravno još dobar. To sam i na HRT-u rekao. Znači, hvala HNS-u, hvala Kustiću, Marijanu koji je to ovoga, vodio taj dio. To je moralo biti. Znači, na kraju svega pobjeda publike koja znači, odradila utakmicu bez incidenta. Sve bilo u najboljem redu i ja se nadam da se više nikad neće ponoviti da Hrvatska tako dugo ne igra službene i dobre i najbolje utakmice na poljudu. Marko Lozo i ja upoznali smo se na fakultetu kad smo bili studenti preko nogometa, kako bi drugačije, tamo preko jedne sekcije. On je bio student koji je posle mene upisao fakultet, međutim kad ste ono iz tih južnih dijelova brzo se pronađete, tako da sam, evo ja s njim imam poveznicu što je moja majka isto iz Imotskog, pa smo na tu se odmah našli, kliknuli i počeo se družiti već tada u studentskih dana. Evo za kraj revijalna pitanja, to je vaš kolega Ivan Kvesić, inače trener ženskog nogometnog kluba Široki Brijeg koji igra najelitije natjecanje u ženskom nogometu BH, postavio dva pitanja. Prvo pitanje je... Znači, vidite li se u ženskom nogometu kao trener, analizator ili u bilo kakvom drugom obliku? Pa, uvijek zima na sve, ali u ovom trenutku ženski nogomet je daleko od mene. Dobro, znači u svakom slučaju bilo mu ljepše analizirati utakmice pošto ima malo ljepši spol ispred sebe na ekranu. Pa, poznavajući Ivana i njegovog kolegu Kvartuča dok smo studirali skupu, uvijek su govorili da žene u sportu, da je to za njih apsurd. A i danas radi jedan i drugi sa ženama što nikad ne zna šta ti povijest osi. Tako da neću ni ja govoriti da neću biti nikad trener ženskog nogometa i sa ženama raditi. Ali
razvija se taj nogomet se razvija, gledao sam zadnje svjetsko prvenstvo, stvarno visoki nivo, FIFA traži sad i UEFA isto da se ulaže u taj dio i u Hrvatskoj se počelo dosta raditi na tome. Ivana pratim sa tom ženskom momčadi, dosta dobar uspjeh napravio i to je na ozbiljnom nivou i želim mu svu sreću da se pronađe u tome, mada je govorio da nikad neće raditi sa ženama. Za kraj posljednje pitanje, gdje ćemo vidjeti Marka Lozu evo za 5 godina? Pa ne znam, ja sam rekao si cilj neki zadao oko roku 10 godina. Želim biti trener, želim se baviti tim, ali želim raditi u profesionalnim sredinama gdje se radi pravi posao na profesionalnom nivou, a ne improvizacija. Ako ću se moći pronaći, rekao si 5 ili 10 godina i biti u takvim sredinama ću raditi, ako ne, idem u nekom drugom smjeru. Nikad ne daleko od nogometa, ali možda kroz profesorski dio ili nešto, ali svakako u nogometu. Evo, lijepo mi je bilo razgovarati s tobom, s vama, evo kako mi se znamo, mlađi si od mene, možemo na ti. Želim ti dosta uspjeha u radu, da završiš nekoj profesionalnoj sredini, nekom dobrom klubu, pa da nas pozoveš u taj klub i pravimo razgovor malo u drugačijem tonu. Hvala tebi Albert i uvijek sam ti na raspolaganju kad god treba za tvoju misiju i bilo što drugo. Hvala još jednom. Hvala.